pitanje. Brinem za svog šestogodišnjeg sina. Radi sve ono što ne volim. Tuče druge, prosi, laže. Odgovor. Ne brinite. Neće mu biti potrebne grupe za podršku. To je pravo vrijeme kada dečaci treba da se tuku, da viču i da lažu. Tako će postati autentični. Prestat će da radi to što vam smeta samo ako ga pustite. Ako ga terate da ih potiskuje, zadržat će te navike. Svi nam izgledaju deti nejasno jer im nije bilo dozvoljeno da prožive svoje detinjstvo. Čak i čovjek od 40, 50 ili 70 godina može da se razbesni. Ako ga uznemiri neka sitnica, za čas može da podetinji. Takvo stanje može aktivirati mali šok ili tuga s kojom se ne može izboriti. Kada je bio dijete, nisu mu dozvolili da proživi detinjstvo i to neproživljeno detinjstvo lebdi u vazduhu. Uvek zapamtite osnovno pravilo. Završili smo s onim što, što smo proživjeli, a ono što ostane neproživljeno nastavlja da živi u nama. U detinstvu treba da proživimo ono što želimo. Možemo da shvatimo zašto dete viče, zašto dete skače, ali teško je razumjeti zašto 50-godišnjak vrišti i skače, a stidi se sam sebe. Zato na svijetu ima toliko grupnih terapija. Najveći kriva za njihovo postojanje je hrišćanstvo. Hrišćanstvo uči ljude da potiskuju. 2000 godina potiskivanja ideja o hrišćanskom dostojanstvu. To ste duboko u vama i čeka da eksplodira čim se ukaže prilika. Ako mu se ne ukraže prilika, čovjek se trudi da je sam pronađe. Možda će se napiti ili uraditi ono što odavno želi. A ljudi će mu oprostiti, reći će da je bio pijen. I sam će se pravdati. Izvini, bio sam pijen. Ljudi idu u rat, gledaju... Ljudi gledaju filmove sa nasiljem, Zašto uživaju u filmovima koji prikazuju nasilje? Zašto uživaju u krimi pričama? Proživljavaju katarzu. Gledaju kako drugi čine ono što oni sami ne smeju. Poistovećuju se sa ubicom ili sa ubijenim i uživaju u tome. Zašto ljudi gledaju koridu? Zašto se ljudi bore sa životinjama? Zašto idu u lov? Sve je to okrutno i nepotrebno. Ipak nekome i to treba. Nešto treba izraziti. Mora se naći ventil. Zar niste vidjeli kako lako izbija tuča na futbolskoj utakmici? Dva tima igraju, a navijači se tuku. Nastaje haos na sportskom događaju. Glupo je, ali to se stalno dešava. Tuče izazivaju ljudi koji se nisu i živali u detinstvu. Dozvolite mu da skače i da viče. Ne bojte se. Vaš strah potiče od potiskivanja, a ne od vašeg sina. Nikada vam nisu dozvoljavali da se iživite u detinstvu i duboko u sebi. Sigurno ste ljubomorni. Plašite se da će nešto poći po zlu. Učili su vas da je skakanje i vikanje pogrešno. Dozvolite mu da radi šta mu se radi. Zahvaljujući tome će odrasti i prevazići detinstvo. A kad navrši zrele godine, zaista će biti zreo. Neće mu biti potrebna gelštat psihologija niti psihodrama. Sve je to već proživeo. Svi događaje ostaju mu duboko urezani u sećanje. A grupa za terapiju samo je veštački izazvana situacija zamena. I to Ядна.